Dobra opremljenost i kondicija najvažnije su za obavljanje policijskih poslova. U to se uvjerio i ministar Ostojić, koji je dosadašnjim rezultatima iznimno zadovoljan. Nikad nije dovoljno dobro da ne može biti bolje, a to je znači trendove treba nastaviti. I u pitanju sigurnosti prometa na cestama, bez obzira što se bilježi najmanji broj smrtno stradalih u prometu, potrebno je i dalje nastaviti isto napredak, prije svega u suradnji sa zajednicom na preventivi, to je najbolji doprinos borbi protiv kriminaliteta. Mjesta za napredak još uvijek ima. Policija uvijek teže da bude što bolje opremljena. Mi nastojimo sa ovim financijama koje imamo opremiti policiju na najbolji mogući način. Rijetko kad najmlađi imaju priliku za druženje s policajcima. Još ako je riječ o motociklima, oduševljenju nema kraja. Ali to kad bude veliki, možda ću onda biti policajac, ko zna. Sad nađi metu i lagano potegnuti. Policijsko zanimanje jedno je od najzanimljivijih djeci. Učio sam ubijati čovjeka. Ma daj, pa jesi to smije raditi? Pa ako je baš zločest, smije se. Pojas svežemo preko ramena. Iako još nemaju vozačku dozvolu, pravila itekako dobro znaju. Jel se pojas uvijek mora koristiti? Da. Jel ti uvijek koristiš pojas? Da. U pravim malenim automobilima mnogi su vidjeli kakve zamke krije cesta. Mora se najviše paziti na znakove i crveno svjetlo. Svoj dan policija će obilježiti i sutra, na dan svojeg zaštitnika, Svetog Mihovila.